Delegacija Europske unije u Republici Hrvatskoj i Ministarstvo socijalne politike i mladih raspisali su natječaj u povodu obilježavanja Europske godine aktivnog starenja i međugeneracijske solidarnosti 2012. pod nazivom Mladi u srcu, nagrada Europske godine aktivnog starenja. Natječaj je otvoren do 10. rujna. Sve pravne osobe koje okupljaju ili surađuju sa starijim građanima imaju pravo prijaviti se na natječaj te mogu predložiti jednog kandidata ili kandidatkinju za kojeg smatraju da bi mogao biti svojevrsni predstavnik aktivnog starenja. Najsenior, najseniorka. Više informacija na web stranicama Delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu.